A o hrvatskim problemima s korupcijom te o tome kako oni utječu na sliku Hrvatske u svijetu razgovaramo s našom večerašnjom gošćom, gospođom Natašom Srdoč, predsjednicom Adriatic instituta iz Rijeke. Gospođu Srdoč, dobro vam večer i dobrodošli u Paralele. Dobar večer, Morana. Drago mi je biti vašom gošćom večeras. Evo za početak. Čuli smo iz prethodnog priloga da Brisel bez sudskih presuda predstavnicima sadašnje ili bivše političke elite za korupcijska nedjela neće nam dopustiti ulazak u Europsku uniju. Stalno nas se zapravo optužuje da ne hvatamo takozvane velike ribe. Hoće li Brisel ostati ustrajan u ovom zahtjevu? Mislim da hoće. Problem je kad se kaže da se ne love velike ribe nego male ribe, to znači da nemamo vladavinu prava. To znači da isti zakoni ne vrijede za svih. To znači da su poneki pojedinci iznad zakona i u biti takvo jedno ponašanje se ne može tolerirati. Vladavina prava je zapravo preduvjet demokracije, preduvjet u stvari civilizacijskog društva i mi moramo imati uspostavljenu vladavinu prava kako bi ušli u Europsku uniju. Osnovni problem kod ovih situacija je i stav je zapravo Europske unije da je naglašena politička korupcija koja prolazi zapravo nekažnjeno plodno tlo za organizirani kriminal. Mi smo poznati po tome da smo jedna od zemalja na putu balkanske rute gdje se zapravo droga, oružje i ljudi zapravo krijumčare putem granica kroz zemlje Balkana iz Afganistana u Zapadnu Europu. Zapadna Europa si sebi to ne može priuštiti. Možemo li onda očekivati u budućnosti i neke nove uvjete? Uvjeti će biti grozni od ovih koji su do sada. Do sada se gledalo na, u biti, iako Europska unija svake godine u svojem izvješću o napretku govori o nedostacima u Hrvatskoj, oni se ne prenose na takav način zapravo u hrvatskim medijima zbog toga što političari zapravo žele prikazati bolju sliku nego što stvarno je u Hrvatskoj. Mislim da Europska unija potpuno svjesna problema s kojima se Hrvatska zapravo s kojima se Hrvatska nalazi i da će pooštriti uvjete ulaska Hrvatske. I mislim da je ona to dužna napraviti s obzirom da porezni obveznici zemalja Europske unije koji su do sada, recimo u zadnjih 10 godina, Europske unije kao i NATO zapravo poslali više od milijardu dolara Hrvatskoj za reforme, oni ne vide vidljive rezultate reforme, a politička korupcija se ne rješava. Tako jedno stanje se ne može tolerirati više. U posljednje vrijeme svjedoci smo otvaranja nekih afera i uhićenja. Prema vašem mišljenju, događaju li se oni zbog stvarne političke volje ili pod međunarodnim pritiskom? Jer ipak se nekako približava datum našeg ulaska u Europsku uniju. Mislim da je to zapravo u pitanju politički pritisak. Politički pritisak od strane Europske unije vidi se isto tako zabrinuto sa strane NATO-a. Ponavljam, zbog toga što isto tako organizirani kriminal cvjeta i u Hrvatskoj zbog naglašene velike političke korupcije. Mislim da je dobro da postoji taj međunarodni pritisak jer se napokon počelo rješavati neki od slučajeva. Međutim, još uvijek vidimo da su pojedinci zaštićeni od zakona, znači još uvijek ne postoji puna vladavina prava, znači da zakon vrijedi za svih. I nedopustivo da su slučajevi poput Brodosplita neriješeni. Brodosplit, Sunčani Hvar, znači nepoznavanje ugovora. Isto tako slučaj Hypo Alpe Adrije koji se ne rješava. Neriješena napadi na novinare. Ja bih rekla neriješena ubojstva Hodak i Pukanić. Tako da svi ti slučajevi morali bi se riješiti. Mislim i da će Europska unija zahtijevati na rješavanje tih slučajeva. Već ste spomenuli političku korupciju. Kako se mi kao građani možemo boriti protiv nje? Trebamo zapravo uspostaviti vladavinu prava jer zapravo nemamo, ne postoji. I Europska unija u zadnjem izvješću, znači to je svježe izvješće mjesec dana, staro u stvari, kaže da je hrvatsko sudstvo pod velikim pritiskom, političkim pritiskom. Znači poznato je da sudstvo nije neovisno. Znači, to je jedan problem. Drugi problem je da nemamo mehanizam. Kad bi recimo imali u zakonodavstvu u biti kažnjavanje političara, odnosno javnih službenika, javnih dužnosnika koji posjeduju neobjašnjivo bogatstvo, koje ne mogu dokazati da je stečeno radom, odnosno državnom plaćom, nasljedstvom ili brakom, odnosno neki drugi legalan način da se takva imovina može oduzeti. Kad bismo imali takav jedan članak koji bi se zapravo provodio,
kroz nezavisno sudstvo, imali biste situaciju u kojoj se ne bi isplatilo zapravo ulaziti u korupcijska dijela, odnosno nama zarađivati novac koji vam ne pripada, jer je novac poreznih obveznika, povećavati vlastito bogatstvo, jer bi se tako bogatstvo moglo oduzeti. U tome poanta. Znači, mislim da bi trebali krenuti sa takvim jednim vrlo strogim zakonodavstvom, odnosno zakonom koji bi omogućio oduzimanje bogatstva koje je stečeno na nelegalan način. Mi smo u našoj emisiji već govorili o toj temi. Zašto mislite da se u Hrvatskoj ne želi primijeniti ta metoda? Ja bih ovdje rado citirala Martlara. Martlar je bivši, prijašnji premijer Estonije i on je baš na susretu International Leaders Summita koji je naša organizacija organizirala, Adriatic Institute ovdje u Zagrebu, rekao prvi, znači kao premijer je rekao, prvi korak u učinkovitoj borbi protiv korupcije je da ti sam nisi korumpiran. I to je ključ. U stvari, znači, kad budemo imali ljude koji nisu korumpirani, imat ćemo vrlo uspješnu i učinkovitu borbu protiv korupcije. I mislim da smo mi izgubili već 20 godina od proglašenja nezavisnosti Hrvatske. 20 godina je prošlo da nismo uspjeli riješiti problem političke korupcije. Mi si ne možemo priuštiti, građani i porezni obveznici Hrvatske si ne mogu priuštiti još novih 20 godina kako bi se zapravo krenulo sa napretkom. Gospođo Srdoč, najljepše vam hvala što ste bili naša gošća. Hvala lijepo, Morana.